koje je kod ljudi najugroženije telo? Trenutno. Fizičko tijelo, ljudsko, je domaćin našoj duši. Znači, fizičko tijelo je nešto što je prolazno. Ono nosi čovjeka u ovom fizičkoj inkarnaciji. Međutim, ono je ugroženo, naravno, mogli bi to reći najugroženije, jer je najkraćeg vijeka. To tijelo ima ograničen vijek, ljudski vijek, to dobro znamo, negdje prosječan je sad kod nas u ovom dijelu Europe 74 godine, ako sam dobro barata informacijama, na muškog i negdje 78 godina možda za žene. Kao tako je naravno izloženo patogenima, virusima, evo sad aktualnim zarazama, infekcijama, nema čemu sve nije, i naravno trovanjima. Vi ste ispomenuli u početku jedan vid kako se liječimo. Taj vid liječenja ima naravno, zato i postoji, vrlo pozitivne učinke na ljudsko zdravlje, ali isto tako znamo na svakoj tamo kutijici lijekova piše i moguće nuspojave. Znači, izloženo je permanentno nekakvim vidovima koji mu ugrožavaju njegov vijek. Aura, tu je već malo druga priča. Tu radi se o jednoj vječnosti i ona može biti ugrožena, naravno, ali nije podložna baš u ugrozi ovih vrsta koje susrećemo u svakodnevnom životu. Ali može duša da bude otrovana? Može i tekako. Je li ono opasnije nego ovo fizičko telo? Šta je opasnije? Duša je vječni dio nas. Ali? Duša je vječni dio nas, međutim, u vremenu u kojem mi živimo i na našem planetu na kojem živimo, duša je napadnuta. Možda je sad u ovom vremenu napadnuta najviše što je ikad se dešavalo. Ja mogu govoriti iz percepcije moje intuicije i prakse koju susrećem u svojim iscjeljenjima. Duša ima nametnike koji je napadaju. Da. Pa dobro, jel postoji protiv toga, to jest ne protiv toga, jel postoji za to lek? Postoji. Naravno, nije sigurno bromazepam ili penicilin. To je, lijek postoji, ali za taj lijek treba raditi. Duhovna praksa, vjera, molitva, meditacija, razne duhovne praktike, to je nešto što čovjek mora raditi. Tu nema čarobne pilule, pa ćemo dati da se izliječi duša. Ne može. Skladni odnosi u obitelji, skladni odnosi s drugim ljudima, interakcija pomaže našoj duši da bude zdrava, sretna i vesela, i to je ujedno i definicija duhovnosti. Nije duhovnost, ona je mistično uvijena nekim velom, međutim nije to baš tako. Duhovnost se može vrlo jednostavno s par riječi objasniti. Trebaš napraviti da ti je duša sretna, vesela, zadovoljna, živahna, i tu se priča svodi na par stvari. Kako ćeš do toga doći da napraviš sebe sretnim, veselim, zadovoljnim je malo druga priča. Znači, dušu možemo liječiti, naravno, samo se treba raditi, prakticirati, a isto tako postoje videvi iscijeljenja koji mogu pomoći u tome da se liječi duša.